dugo bi potrajalo kad bi komentirao cijelu emisiju, što je sve član predsjedništva jučer izgovorio u emisiji Nedjeljom u dva kod Aleksandra Stankovića. Ali da je kazao da je armija BiH samo 2% počinila nekakvi zlodjela, nedjela ili zločina u Bosni i Hercegovini, s tom činjenicom se nikako mi Hrvati ne možemo složiti. A ako samo spomenemo da je na čistom teritoriju pod kontrolom armije BiH mjesto Grabavica počinjeno što je počinjeno, on to vrlo dobro zna, a zna mu je i babo to vrlo dobro šta su tu počinili. Ako spomenemo Kraljevu Sutjesku, paljanje 11 sela hrvatskih i protjerivanje 11.200 Hrvata, to je valjda zaboravio ili nema to memorijsko sjećanje. Ako spomenemo protjerivanje 15.000 Hrvata iz Bugojna, funkcioniranje i organiziranje 7 logora na području Bugojna i nestanak 21 osobe iz tih logora, to član predsjedništva, nažalost, smatra incidentom. To za mene nije incident, to je, kad je u pitanju Grabovica, to je genocid. Genocid, to je bilo selo pod kontrolom armije BiH gdje su pobijeni ljudi, a kad je u pitanju Bugojno, Vareš, Kraljeva Sutjeska i općina Kakanj, to je čisti etnocid. Da ne kažem što se dogodilo Hrvatima u Sarajevu. Međutim, mi moramo prijeći, to ne zaboraviti, prijeći i graditi budućnost. A njegove izjave na koji način će on braniti Bosnu i Hercegovinu, ja samo mogu kazati. Bosna i Hercegovina nije njegova. Bosna i Hercegovina je Hrvatska, a Herceg Bosna i HVO ugrađen u Vojsku Federacije, Herceg Bosna u temelje ove države. Mi smo je stvarali, mi smo je branili i polažemo pravo na nju. Hvala.